Vidio sam patnje moga naroda, izbavit ću ih iz ruku Egipćana. Poslaću tebe, Mojsije, Ramzesu, u moje ime. I što mu trebam prenijeti? Što da mu kažem? Reci Ramzesu da oslobodi moj narod. Isprva on će reći ne, a ja ću Egiptu donijeti tolike nesreće dok ih on ne oslobodi. Ali tko sam ja, gospodine? Kako da oslobodim narod izraelski? Ja ću biti uz tebe, Mojsije, i reći ćeš djeci Izraela da si sa mnom razgovarao, a ja ću djecu Izraela odvesti do prostrane dobre zemlje u kojoj teku med i mlijeko. Ali što ću reći ljudima? Tko me je njima poslao? Reci djeci Izraela da sam ja tko jesam. Gospodin Bog tvojih predaka, Bog Abrahama, Bog Izaka i Bog Jakova.